Slovo o jeziku. Serijal o crnogorskom jeziku. Objašnjenje jezičke norme. Ablativni genitiv označava odvajanje, udaljavanje, lišavanje nekoga ili nečega. Stoji kao dopuna glagola kojima se imenuje to udaljavanje, na primjer, čuvati se prehlade. Genitiv porijekla susrijeće se u primjerima tipa on je plemenitog roda. U toj vrsti genitiva prisutna je ablativnost, poticanje od nekoga ili nečega. Emfatički genitiv izražava emocije kao što su divljenje, ushićenje, iznenađenje, čuđenje i sl. Ili zaklinjanje, na primjer, ludoga li čovjeka. Sličan je genitiv i za riječca evo, eto i eno, na primjer, evo kiše. To važi i za genitiv zaklinjanja, kod kojega ono u što se neko zaklinje stoji u genitivu, a onaj na koga se zaklinjanje odnosi u dativu, na primjer, životati. Posebnim tipom smatra se genitiv cijene ili genitiv vrijednosti, koji stoji uz pridjeve i glagole koji označavaju cijenu ili vrijednost nekoga ili nečega. Na primjer, to nije vrijedno truda. Uz glagole ili pridjeve koji označavaju obilje ili suprotno oskudicu javlja se posebna vrsta genitiva koji se zove upravo tako, genitiv obilja ili oskudice. Na primjer, gladan je hljeba. Ablativni genitiv označava odvajanje, udaljavanje, lišavanje nekoga ili nečega. Na primjer, čuvati se prehlade, osloboditi se loših navika, stidjeti se svojih postupaka. Genitiv porijekla govori o poticanju od nekoga ili nečega. Na primjer, on je plemenitog roda, bili su slovenskog porijekla, sin je dobrih roditelja. Emfatički genitiv izražava emocije kao što su divljenje, ushićenje, iznenađenje, čuđenje i sl. Ili zaklinjanje, na primjer, ludoga li čovjeka, čudna mi čuda i sl. Sličan je i genitiv i za riječca evo, eto i eno, na primjer, evo kiše, eto ti brata, eno mojih prijatelja. Postoji i genitiv zaklinjanja, na primjer, životati, dušeti, tako ti svega. Posebnim tipom smatra se genitiv cijene ili genitiv vrijednosti. Na primjer, to nije vrijedno truda. Ona je dostojna poštovanja. On je vrijedan sažaljenja. Oni su vrijedni pažnje. Kada želimo da kažemo da nečega imamo ili nemamo dovoljno, upotrebljavamo genitiv obilja ili oskudice. Na primjer, gladan je hljeba, sit sam svega, najeli su se bunike, žedan je slave. Pričajte sa svojim prijateljima na svom jeziku. Bitno je da sjedite ili sjedite zajedno, a razumijet ćete se svakako.